O koronavirusu, novom soju virusa, procesu vakcinacije i u nastavku dnevnika. Naš gost putem Skype-a je mikrobiolog Ivan Đikić. Dobroveče i dobrodošli u dnevnik. Dobroveče. Čuli smo da je novi soj koronavirusa stigao u regiju. Postoji li razlog za zabrinutost? Zabrinutost je po cijeloj Europi. Vidite da se uistinu sve vlade brinu, pripremaju nove mjere i gledaju unaprijed, ne samo unutar tjedan, dva, nego unutar mjesec dana, kako što pažljivije i što opreznije prebroditi ovu fazu dok se taj novi soj ili novi sojevi virusa šire među građanima, a da ne znamo za njih, jer taj virus je uistinu opasan kada pređe određenu granicu i onda uzrokuje posljedično veliku smrtnost, što danas vidimo, nažalost, u Portugalu vrlo očigledno. Šta je to što trebamo znati o novim sojevima virusa? Znanstvenici ukazuju dvije važne stvari. Jedna je da su mutacije prikupljene u određenim grupacijama gdje su se virusi širili, kao što je Britanija, Južna Afrika, Brazil. Postoje različite razloge za to. Kod jednih se tvrdi da je to zbog toga što su se umnažili kod imunokompromitiranih bolesnika, kod onih koje je virus živio puno duže, čak i do 100 i nešto dana u osobi. A druga važna stvar je da te mutacije koje su prikupljene ciljano djeluju i na taj S protein koji je važan za ulazak virusa u našu stanicu i na taj način omogućava puno brže širenje virusa u populaciji. Sretna je okolnost da nije patološki, ali to je samo na izgled sretno, jer ova opasnost širenja vam indirektno dovodi do toga da ovo što vidite sada u Britaniji, što je premijer Johnson rekao, da vam je i broj onih koji su zaraženi od tih novo širućih virusa indirektno veći usporedbi sa starim virusom. Znači, trebamo se brinuti o dvije stvari. Jedno je brzo širenje, a drugo je posljedica na zdravstveni sustav i na broj umrlih. Protiv koronavirusa u svijetu su do sada vakcinirana 63 miliona ljudi. U Bosni i Hercegovini još niko nije vakciniran. Nisu ni stigle vakcine, niti se zna tačan datum dolaska vakcina. Je li Bosna i Hercegovina u opasnosti? Sigurno jest, radi toga jer je jedan od najboljih načina što brže borbe protiv ovog virusa cijepljenje, i to cijepljenje u određenom roku što veće broja populacije, tako da bi virus izgubio svoj medij, ljude među kojima se širi. One zemlje koje nemaju nikakav plan, nemaju ni cjepiva, a nisu se ni potrudile nabaviti cjepiva preko COVAX, tog jednog programa Svjetske zdravstvene organizacije gdje se daje i zemljama koje nisu ekonomski najsnažnije, ali ipak mogu dobiti od solidarnosti, od Fonda solidarnosti, u tom COVAX-u bi se trebalo naći i cjepiva, vakcina za stanovnike i građane Bosne. I nadam se da će vlada u Bosni se potruditi, jer samo preko cijepljenja se može gledati svjetlja budućnost u borbi protiv ove pandemije. Vi ste zagovornik vakcinacije protiv koronavirusa, no s druge strane imamo veći broj građana koji i dalje sumnjičav prema vakcinama. Razne teorije o vakciniranju slušamo svakodnevno. Kako vi to komentirate? U svakom slučaju puno informacija ima. Kad gledate ozbiljnu statistiku, većina ljudi u svim zemljama Europske zajednice, a i šire, su za cijepljenje. Ima određeni postotak ljudi koji je dosta veliko, 30, možda čak i 40%, koji nisu sigurni. Tim ljudima treba dati puno više informacija, treba dati vremena, treba im dati mogućnost da vide kako cjepivo djeluje kod ljudi koji su cijepljeni, da uistinu ne postoje za sada nikakve ozbiljne štetne posljedice, i tada ćete vidjeti da i ti 30-40% ljudi će se odlučiti za zaštitu sebe, svoje obitelji i onoga što je najvažnije, možemo zaštititi i život ljudi oko nas, i vjerujem da će posljedično biti uspjeh u cijepljenju. Međutim, veliki je problem danas nedostatak broja cjepiva. Imate ljude koji se žele cijepiti, ali ne mogu se cijepiti radi toga što u svijetu nemamo dovoljno cjepiva za one koji se žele cijepiti. Kada ste spomenuli da u svijetu nema dovoljno cjepiva, istodobno imamo situaciju da je u nekim dijelovima Europe pauzirana vakcinacija, međutim obustavljena je isporuka doza vakcine, istovremeno isporuka vakcine ide prioritetno bogatijim zemljama. Može li doći do određenog problema, konkretno za zemlje Zapadnog Balkana? U svakom slučaju ovo nije dobra poruka. Možemo svi pratiti da su znanstvenici odradili svoj posao fenomenalno. U vrlo brzom roku napravili su ne jednu, nego za sada 4 ili 5 odobrenih cjepiva različitih tehnologija. Znači, znanstvenici su odradili svoj posao. Ono što je loše napravljeno, a to je industrija, pogotovo proizvodnja tih cjepiva od strane farma industrije.
I tu političari, pogotovo iz moćnih zemalja kao što je Europska zajednica i Amerika, moraju imati određeni pritisak na farma industriju da odrade i svoj posao korektno. Oni su već prije trebali preurediti svoje proizvodne pogone prema proizvodnji ovih cjepiva. Mi kao građani smo platili veliki dio novaca da bi se ta cjepiva što prije proizvela i da bi ih imali dostupne. I upravo radi toga danas je ozbiljna kritika prema farma industriji da se uozbilji i da stvarno odradi svoj posao na profesionalni način. Gospodine Đikić, posljednji podaci pokazuju da je u Bosni i Hercegovini znatno manji broj oboljelih, ali i preminulih. Šta nam to pokazuje? Da su mjere koje nadležni uvode dobre i može li se očekivati novi val? U svim zemljama imate određeno valno pojavljivanje i to vam vrlo često korelira sa ozbiljnošću kako se ljudi pridržavaju mjera. Sve mjere će djelovati ako ih će se većina pridržavati u zemlji. I vjerujem da i u Bosni, a i u Hrvatskoj i u Srbiji i zemljama u okolini došlo je do toga da smo u 11. 12. mjesecu imali dosta visoke smrtnosti, brojeve smrtnosti. To je rezultiralo time da se većina građana uozbiljila i da sada brojevi padaju. Ali sada u prvom mjesecu smo u ozbiljnijoj situaciji nego početkom 12. zbog dvije stvari. Jedan je uistinu opasna pojava novih sojeva, a drugo kašnjenje sa cjepivom, što smo očekivali da će nam ponuditi određeni prostor za optimizam. I upravo radi toga bi građanima i u Bosni trebalo biti u interesu da ne dođe do popuštanja, pogotovo u njihovom ponašanju, i da zajednički sa svim mjerama koje postoje i dalje održavaju te brojeve manje, a cilj je 50 zaraženih na 100.000 stanovnika. To ni jedna zemlja u Europi nije dostigla da bude stabilna. Gospodine Đikić, hvala vam za gostovanje u Dnevniku. Hvala i vama.